te opozicijske stranke tu imaju dva narativa, jedan je prilike da mi sad odemo tu na kavu, vi i ja, reći će da je to predizborna neka aktivnost, a izbori su za godinu nešto dana, a cijela njihova angažirana retorika svodi se na to da imaju predizborni karakter već zadnjih godinu dana ulazi. Dakle, to je jedna teza koja je po mom dubokom uvjerenju smiješna, a osobito je smiješna kad se vidi konzistentnost naše politike u poreznim rasterećenjima i kad se vidi konzistentnost naše politike u jačanju fiskalne, a i funkcionalne decentralizacije kada je riječ o jedinicama lokalne područne samouprave. Zato sam i rekao, dakle, kritike vladi koja drži društvo na okupu u smislu socijalne kohezije, kritike vladi koja ostvaruje strateške državničke projekte poput euro područja, Schengena, Pelješkog mosta, kupovine Rafala, dovršetka koridora 5C, izgradnje druge cijevi tunela Učka, dovršetka Istarskog ipsilona, dovršetka autoceste prema Sisku od iz pravca Zagreba, brojnih projekata, kroz projekt Slavonija, projekt Sjever, potpora Dalmatinskoj zagradi, Lici, Gorskom kotaru, Banovini, da ne govorim, tu je najviše ulaganja. U konačnici ovaj ubrzani proces obnove gdje će se na vrijeme iskoristiti sva sredstva iz Europskog fonda solidarnosti. Da radimo nešto predizborno, onda bi ja rekao da sve što radimo ovih zadnjih 7 godina, sve je predizborno. Jer su izbori u nekom trenutku test pred hrvatskim građanima, da li smo mi koji smo dobili povjerenje, obećali od ovih slogana o sigurnoj Hrvatskoj, da ćemo realizirati neke strateške ciljeve. A u sigurnoj Hrvatskoj ja podrazumijevam da mi kompanije ne budu u stečaj, da mi ne dođe do vala opuštanja i da ne bude ugrožena egzistencija hrvatskih obitelji. Mi smo to u ovoj velikoj krizi osigurali. Zato taj narativ, kako će oni, kada je riječ o prihodima, jednostavno ne stoji, ja ih pozivam da pričekaju još malo sa elaboriranjem cjelovite reforme, pa će onda vidjeti prije svega kako će do kraja izgledati paket, paket koji ide najviše za tim da naši građani osjete to na svojim plaćama. Nama je bitno da poraste neto plaća i to je cilj koji imamo, a na našem, možemo to reći, postignuću, na našem track rekordu je, podsjetit ću do sada, smanjene stope poreza na dohodak, smanjene stope poreza na dobit, različito smanjenje stopa poreza na dodanu vrijednost, 25 na 13, sa 25 na 13, 13 na 5, nešto čak i na 0, dakle cijela ova potrošačka ključna košarica je doživjela ogromno smanjenje. Dakle, sve to učiniti, dakle smanjivati rasterećenje, podizati prosječne plaće, koja je, podsjetit ću, u odnosu na 2016. narasla za 48%. Na 48% je narasla prosječna plaća iz kraja 2016. kada smo dobili povjerenje kod imali našu vladu, odnosno razdoblje koje danas. Prema tome, imat ćemo dijalog, održat ćemo veliki sastanak sa hrvatskim županima, koji će biti, kao što znate, i to bi predovito početku lipnja. Danas smo to dogodili sa županom Brodsko-posavskim Marušićem, Mirjanskim dječjim domaćim. Do tada će se to sve precizirati kroz dijalog s Vrhom gradova i zajednicom općina, tako da ja vjerujem da će na kraju svi, što je logično, podržati one zakonske promjene koje će ljudima omogućiti veće plaće.